Dobar dan, javljamo se iz Umaga. U gostu su nam došli Filip Glavaš i Veron Mađinović. Pa ja sam, pozdrav svima, evo ja sam Filip Glavaš, igram rukomet za one koji ne znaju i reprezentativac sam Hrvatske. Pozdrav, ja sam Veron Mađinović i drago mi je da prisustvujem ovom lijepom događaju ovdje. To je neki projekt koji treba sigurno nastaviti, da svake godine djeca koja su željna i mora i prije svega rukometa i učenja rukometa i na kraju dana druženja, da se to treba nastaviti, održavati i sigurno da se to treba podupirati. Eto da, kao što je Filip rekao, sigurno, siguran sam da niko ko će doći ovdje neće požaliti što je došao. Pozdrav, evo, kako se zoveš, iz kojeg kluba dolaziš? Ja sam Ivano, dolazim iz rukometnog kluba Novigrad. Došao sam u kamp, lijepo mi je, zabavljam se. Kako ti se čini grad Umag i sve ukupna organizacija ovog kampa? Organizacija je vrlo dobra, Umag kao grad, idemo večeras u grad. I, pa lijep Umag, znam ga od prije još. Ovako, koji ste najdraži igrači iz Hrvatske i sve ukupno iz svijeta? Evo, reci par riječi o tome. Elohim Prandi mi je tako, mi je omiljen i zato što, ne znam, tako mi se čini kao da uvijek dominira na terenu i tako. A iz Hrvatske mi je Filip Glavaš jer mogu, mislim da kao krilo mogu puno naučiti od njega i to mi se, zato ga volim uvijek gledati na televizoru.